Na Brdima je otvorena nova ljekarnička jedinica u koju je uloženo 1.028.000 kuna, a tu je oko 113 metara kvadratnih novo uređenog prostora. Ljekarničku jedinicu su otvorili Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja i ravnatelj ljekarni Splitsko-dalmatinske županije Ante Mihanović. Ževrnja ističe kako je ovo važan projekt za Split, te se također planira i realizacija još dvije ovakve ljekarne na području Splita. Građani će imati priliku savjetovati se sa stručnim osobljem i tako sebi olakšati odabir proizvoda za zdravlje. Pa evo, ovo je još jedan važan objekt u našoj županijskoj ustanovi, gradskim ljekarnama, i županija podržava zaista ovakova nastojanja i ravnijeg ravnateljstva i sadašnjeg ravnatelja gospodina Ante Mihanovića. Vidimo, znači, dobili smo zaista jedan vrijedan objekt ovdje u jednom velikom splitskom kotaru. U tom duhu ćemo nastaviti i dalje. Imamo najavu, znači, da će uskoro vrijeme biti otvorene još dvije ljekarne u našoj županiji, u općini Klis i općini Podgora. Priprema se i projekt, znači, jednog velikog objekta naše županijske ustanove u gospodarskoj zoni Podiju u Dugopolju, što će svakako doprinijeti svekolikom razvoju, znači, i naše ljekarne, ali evo i cijele županije. Tu vidimo kao jednu u tom objektu, u tom velikom laboratoriju, kao jednu i preteću nekakve buduće, možda i tvornice ljekova. Tako da evo, pohvaljujem zaista nastojanje i ponovno kažem bivšeg ravnatelja, sadašnjeg ravnatelja, i još je za istaknuti, znači, da županija putem gradskih ljekarni nastavlja sa svojim ravnomjernim razvojem na cijelom svom području, jer pokrivamo nekih desetak malih neprofitabilnih ljekarni od otoka Visa, odnosno Komiže, do priobalja Dalmatinske Zagore, što je jako dobro. Znači, da imamo taj jedan da imamo tu jednu socijalnu komponentu i da naši ljudi, znači, evo, diljem županije imaju kvalitetnu ljekarničku uslugu. Povrh toga, također je za istaknuti ovo savjetovalište ovdje u ovom objektu, znači, gdje će ljudi moći na miru primiti sve potrebne informacije što se tiče pripravaka, lijekova i tako da je, znači, da nisu izloženi nekoj javnosti, da mogu, evo, u jednom lijepo zatvorenom prostoru to obaviti. Ova moderno uređena ljekarna nudi široki izbor proizvoda, kako receptnih i bezreceptnih lijekova, tako i drugih proizvoda za kućanstvo i zdravlje. Ante Mihanović, ravnatelj ljekarni Splitsko-dalmatinske županije, rekao nam je nešto više o ovom projektu. Evo, što se tiče ove konkretne ljekarne na Brdima, ovdje gravitira gotovo 20.000 stanovnika. U ovom ljekarnom mi pružamo jednu dodatnu uslugu svim stanovnicima, ova tri kotara, Brda, Ravne Njive i Neslanovac. Ono što je malo prije župan rekao, kroz ovu ljekarnu koja je uređena na najmoderniji pristup, pružamo individualno savjetovanje svakom našem pacijentu i po tome smo prepoznatljivi u odnosu na druge ljekarne u gradu Splitu. Isto tako, ono što do sad nije bilo prisutno u ovoj ljekarni, znači, osim receptnih i bezreceptnih lijekova, ovdje će se moći kupiti i kozmetika i dodaci prehrani i ostale higijenske potrepštine koje su potrebe za kućanstvo, i na taj način želimo proširiti našu uslugu. Što se tiče županijskih ljekarni, mi trenutno imamo 37 jedinica, u gradu Splitu ih imamo 14, a ukupno je u gradu Splitu trenutno 50 ljekarni. Iako bi po mreži trebalo ih biti samo 37. Tako, u jednom jakom tržišnom natjecanju mi želimo sa uslugom, sa našim znanjem, sa našim vrijednim magistrama dati dodatnu uslugu i tako izboriti svoju poziciju na tržištu. U gradu Splitu ukupno je zastupljeno 50 ljekarni, a s novim uslugama koje nudi, ova će ljekarna zasigurno pronaći put do tržišta. Vijence su položili i svijeće zapalili predstavnici grada Sinja, udruga proisteklih iz Domovinskog rata, političkih stranaka, lista zastupljenih u gradskom vijeću, policije i Viteškog alkarskog društva. Molitvu je na mjesnom groblju predvodio fra Luka Norac Kevo, a ispred gradske uprave predsjednica udruge poginulih branitelja Đula Šabić. Pozdravljajući nazočne, Hrvoje Markulin, predsjednik gradskog vijeća, pozvao je na promišljanje prilikom stvaranja bolje budućnosti. Do župan Ante Šošić govorio je o uspjesima županije, ali naglasio da u Hrvatskom saboru neće biti izglasan zakon o regionalnom razvoju, čijom bi primjenom Sinj ostao bez 24 milijuna kuna poreznih prihoda. Izglasavanjem tog zakona Dalmatinska zagora praktički prestaje postojati demografski. Prestaje bilo kakav razvoj, porezne stope su identične kao i u
urbanim područjima, odnosno u priobalnim područjima, koji imaju značajno veći fiskalni kapacitet i dohodovni kapacitet i naravno razvojni kapacitet. I sad uvode takav jedan zakon, znači potpuno ne promišlja stvari. Uvedemo zakon o gradnji i onda muku mučim ja sa županijskim službama i gospodin Ževrnja da nam izdaju građevinske dozvole za investicije javnog sektora 150 milijuna kuna. I zahvaljujući tome što smo malo i posebni i neobični, uspjeli smo slomiti otpor s našim ljudima i s našim službama. Baš zahvaljujući takvim zakonima koji su apsolutno neprovedivi. Sinjski gvardijan fra Petar Klapež kazao je kako ovogodišnjim slavljima Sinj otvara vrata velikog jubileja 300. obljetnice čudesne obrane Sinja. Gradonačelnik Ivica Glavan predstavio je realizirane projekte i najavio realizaciju velikih projekata financiranih novcem iz EU fondova. Grad Sinj je s Hrvatskim vodama upao među 16 projekata za infrastrukturu, to su strukturni fondovi Europske unije. Dugo smo radili na tome i ukupno oko 208 milijuna kuna je u ovom trenutku procjena investicija u Sinju koji će se dogoditi od sljedeće godine do 2018. Mi smo pred krajem, zapravo smo jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji smo dobili vojarnu u vlasništvo, 1/1, ali ona je naslonjena naš GUP, znači to su starački domovi predviđeni, uskoro će izići natječaj i to je nešto što grad Sinj čini posebni, da tako kažem, jer planira mega jedan takav projekt u centru grada. Na svim područjima gradonačelnik ističe kako su napravili znatne pomake, a posebno na polju infrastrukture. Najteže je postići dobre rezultate na području poljoprivrede, gdje je prema Glavanovim riječima veliki kaos u smislu vlasništva. No teško je očekivati bolje rezultate dok država ne uvede obvezu objedinjavanja parcela. Evo, ja svim svojim građankama i građanima što oni i znaju od srca želim čestitati Dan grada, što ujedno i Dan čudotvorne Gospe Sinjske, kada slavimo svi zajedno 15. kolovoza. Ovom prilikom uručene su i nagrade grada najzaslužnijim građanima. Osobne nagrade dobili su Filip Ratković za postignuća u društvenom životu i udrugama civilnog društva, Stanko Župić za 60 godina neprekidnog pjevanja u župnom zboru župe Čudotvorne Gospe Sinjske i Tomislav Domazet Lošo za izuzetne rezultate u biološkim znanostima. Kolektivne nagrade dobili su nogometni klub Tekstilac za 60 godina djelovanja i udruga umirovljenika Sinj. Hvala našem gradonačelniku, gospodinu Glavanu, ocu Gvardijanu. U ime svih nas želim vam čestitati sljedeći naš blagdan i obećanje da ova nagrada nije točka nive, da je to nastavak djelovanja i rada svih nas. Hvala vam još jednom. Nagradu za životno djelo dobio je Andrija Filipović Grčić, predsjednik Alkarskog časnog suda koji tu dužnost obnaša u kontinuitetu od 1997. godine, pri čemu se posebno zalagao za poštivanje statuta, pravila i prastarih običaja radi očuvanja alkarske tradicije i viteštva. Jubilarni festival zatvorenim će proglasiti župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja, a festivalsku će zastavu potom spustiti sopranistica Valentina Fijačko, balerina Matea Milas i glumac Marko Petrić. Prije toga bit će objavljene i uručene festivalske nagrade Judita, koje tradicionalno dodjeljuje dnevni list Slobodna Dalmacija, glavni medijski pokrovitelj Splitskog ljeta. Judite se dodjeljuju za najveća umjetnička dostignuća u dramskom i glazbenom programu festivala, a o dobitnicima ove godine odlučuju ocjenjivački sudovi koji su radili u sastavu Tatjana Alajbeg, Kosovka Čudina i Mirko Jankov za glazbeni program, te Vlatko Perković, Nila Kuzmanić-Svete i Siniša Kegez, koji su odlučivali o Juditi za dramski program 60. Splitskog ljeta. Juditu za glazbeni program uručit će glavni urednik Slobodne Dalmacije Ivo Bonković, a Juditu za najbolje umjetničko ostvarenje u dramskom programu uručit će Siniša Kekez, urednik kulture Slobodne Dalmacije, ujedno i član žirija. Tijekom 32 festivalska dana od 14. srpnja do 14. kolovoza Splitsko je ljeto ponudilo 49 izvedbi opernih, dramskih, baletnih predstava, likovnih i fotografskih izložbi, jednu promociju vrijednog teatrološkog izdanja, ukupno 34 različita naslova. Producirano je 5 premijera i to Peristilska Aida u Novom redateljskom ruhu, praizvedba Bošnjakove drame Rebro, premijera Šekspirova Otela, glazbeno-plesna drama Sprovod u Teresimburgu po istoimenom Krležinom tekstu.
U koncertnom dijelu programa nastupili su veliki ansambli poput Vojvođanske i Zagrebačke filharmonije, Zbora Hrvatske radiotelevizije, Jazz orkestra HRT-a u stilskom rasponu od glazbe baroka, ozbiljne glazbe 20. i 21. stoljeća te etnoglazbe.